razumjela zašto je Vanja Marušić otišla, odnosno morala dati ostavku. Zlata Hrvoj Šipek nikoga nije uvjerila oko toga zašto Vanja Marušić mora dati ostavku, ali ono što je još apsurdnije od toga je da mi govorimo o osobama koje su iz perspektive glavne državne odvjetnice očito inkriminirane i zbog toga nisu u stanju obnašati ključne funkcije unutar državnog odvjetništva, a istodobno te osobe zbog toga ne ispadaju iz tog sustava, nego nastavljaju biti njegovim dijelom. Navedeno je nespojivo. Ukoliko nešto nije bilo u redu s djelovanjem Vanje Marušić, ona treba napustiti tako bitnu instituciju, a ukoliko je sve valjalo s njezinim djelovanjem, ona treba ostati na mjestu na kojem je ranije i bila. Stoga mi jučer nismo dobili niti jedan odgovor na pitanje koje nas je zanimalo, a i sama šutnja Vanje Marušić pokazuje da se o tome još uvijek i ne smije govoriti. Trebali bi vam možda Šipek otići, ne radi ovog samog konkretnog slučaja, nego uopće načina kako radi? U trenutku kada je prvi puta postala javno dostupna činjenica, pa joj čak na neki način je ona sama priznala da je, recimo to dobronamjerno, zaobišla istinu u Hrvatskom saboru, ona je trebala otići.